New York Timesom, BBC-em, CNN-om i tako dalje, i oni isto tako iskazuju veliki interes za Hrvatskom. Dali smo niz intervjua i izjava gdje smo prezentirali Hrvatsku i široj javnosti zapravo dali one ključne informacije o Hrvatskoj, hrvatskoj turističkoj ponudi i naravno pozvali goste da posjete Hrvatsku. Sad nam u podne dolaze avio prevoznici tu na štand, Germany, Eurowings i još neki. Condor, Eurowings, British Airways. Ugovori su, tako je, ugovori s avioprijevoznicima s obzirom na javni natječaj kojeg smo proveli potkraj prošle godine za strateške projekte su u fazi pripreme, odnosno u završnoj su fazi pred potpisom. Radi se još nekim tehničkim detaljima, usklađenjima oko pojedinih stavki u ugovorima i oni će biti tijekom sljedećeg tjedna potpisani i krećemo već u zajedničke marketinške kampanje. Mi ćemo danas razgovarati, jedan dio tih razgovora smo odradili već jučer, i o 2019. i o budućim godinama. Neke aviokompanije žele otvoriti nove baze u Hrvatskoj. To ne ovisi naravno samo o turističkom sektoru, to prije svega ovisi o uvjetima koje će dobiti na zračnim lukama. Ali evo, i to potvrđuje dodatni interes za Hrvatskom kao turističkom destinacijom. Možemo li konkretno onda reći koliko novih linija? Jučer je većina avioprijevoznika bila iz Velike Britanije, danas iz Njemačke. Pa evo, iz Njemačke mogu reći da je 13 novih linija uvedeno na hrvatske destinacije. Mahom su to najveći njemački gradovi poput Minhena, Frankfurta, Berlina, Hamburga, Kelna, Düsseldorfa, Hanovera, Dresdena, i to što posebno veseli je činjenica da zapravo oni lete na one ključne naše ljetne destinacije, odnosno morske destinacije, da tako kažem, ali ima interesa i za kontinent. Uvode se i nove linije, ali se povećava i broj rotacija postojećih linija, što opet upućuje na to da će biti porast broja gostiju i sa njemačkog tržišta. Ali praktično sa svih europskih zemalja dolaze najave novih linija, većih rotacija i dužeg reda letenja. Redovi letenja počinju negdje sredinom ožujka i trajaće tamo do kraja studenog, odnosno početka prosinca. Neke linije će biti cjelogodišnje, kao što će biti Minhen Rijeka recimo, ili Frankfurt Dubrovnik koji već postoji. I evo, mislim da polako Hrvatska i određene destinacije idu prema cjelogodišnjem poslovanju.